Što se tiče ove prestave priče, znači kao evo, što možete pročitati u programskoj knjižici, to je topla priča o odrastanju, zaigranosti, bezuvjetnoj ljubavi, koja pršti iz svakog djeteta. Što znači da ja smatram da svi mi u sebi imamo jedno dijete koje s vremenom kako odrastamo, da li ga potisnemo ili ne, to ovisi individualno o svakoj osobi, ali pouka prestave je da bi svi trebali pustiti da nam to dijete živi, da se raduje, da se igra, jer što je život ako nemamo sreću, ljubav, prijateljstvo? Ja se najčešće ponavljam kad kažem ljepota ovog našeg posla je ne izgubiti dijete u sebi i imati Bumbija uvijek kraj sebe i u sebe. Mislim da uvijek je čarolija stvoriti nešto novo sa kolegama. Mislim da u današnje vrijeme malo ko radi posao koji voli i gdje se jako mnogo smije, a usto napravi jednu lijepu priču, jedno lijepo druženje i za nas uvijek ostane nešto lijepo.